Dobra večer. Jutro je na kopnu bilo razmjerno svježe, dok je na većem dijelu Jadrana bilo toplo, u Dubrovniku i Senju i vrlo toplo. Uz obilje sunca, ali na kopnu i poneki jači razvoj oblaka uz pljuskove i grmljavinu, danju je ipak gotovo posvuda bilo vruće. I sutra će biti slično. Ujutro na kopnu ugodno svježe, a danju vruće. I dalje će postojati izgledi za poneki pljusak, ali će kao i danas vjerojatno za to biti veća u gorskim krajevima i unutrašnjosti Dalmacije. Naši će se krajevi i dalje nalaziti u polju malo povišenog tlaka zraka, a manja količina vlažnog i nestabilnog zraka i dalje će se zadržavati jugoistočno od naše zemlje. U istočnoj Hrvatskoj sutra pretežno sunčano, od sredine dana povremeno uz umjerenu naoblaku, te malu vjerojatnost za poneki pljusak, uglavnom u zapadnoj Slavoniji. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, a najviša dnevna temperatura oko 33 stupnja. Nakon i dalje razmjerno svježeg jutra, vruće će biti i na sjeverozapadu uz najvišu temperaturu oko 32 stupnja. Prevladavat će sunčano uz umjeren razvoj oblaka. I sutra postoji vjerojatnost za poslijepodnevne lokalne pljuskove i grmljavinu u gorskim krajevima, dok će na sjevernom Jadranu prevladavati sunčano. Puhat će slaba do umjerena podno Velebita i jaka bura, prema otvorenom moru sjeverozapadni vjetar. Najniža temperatura u Gorju i unutrašnjosti Istre od 14 do 16, na moru između 20 i 24. Najviša dnevna od 30 do 33, u Gorju između 27 i 30 stupnjeva. Na srednjem Jadranu pretežno sunčano, a u unutrašnjosti Dalmacije uz umjeren razvoj oblaka mjestimice su mogući pljuskovi i grmljavina. Nakon jutarnje slabe do umjerene bure, vjetar će okrenuti na zapadni i sjeverozapadni. Biće vruće uz temperaturu između 31 i 34, a osvježenje će se moći potražiti u moru, čija je temperatura od 23 do 26. Slično toplo more bit će i na južnom Jadranu uz najvišu temperaturu zraka oko 32. Prevladavat će sunčano, ali je poneki pljusak moguć uglavnom u dolini Neretve i u Konavlima. Ujutro će puhati slaba do umjerena bura, danju sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Prva polovina sljedećeg tjedna donosi i dalje pretežno sunčano i vruće vrijeme. Od utorka ponovno postoji vjerojatnost za lokalne pljuskove i grmljavinu, uglavnom u istočnim i gorskim krajevima. Na Jadranu također pretežno sunčano i vruće, a povremeno umjerene naoblake može biti uglavnom sredinom sljedećeg tjedna. Ujutro će uz obalu puhati slaba do umjerena bura, danju zapadni i sjeverozapadni, ponegdje i jugozapadni vjetar. Dakle, do sredine sljedećeg tjedna nad naše će krajeve priticati još malo topliji zrak, pa i dalje danju treba računati na vrućinu i temperaturu uglavnom višu od 30 stupnjeva. Srdačan pozdrav!